Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u Prosudbe. S nama je večeras naša gošća, gospođa Marijana Petir, hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu. Dobro nam došli u Prosudbe i na Laudato televiziju. Hvala vam na pozivu, pozdravljam vas i vaše gledatelje. Evo, na početku smo nove godine, 2018. uvijek pozitivni, trudimo se biti sa nekakvim dobrim očekivanjima, nekim dobrim raspletom svih ovih događaja koji su nas zadesili u 2017. Pa me zanima za početak kako biste vi ocijenili proteklu godinu što se tiče Hrvatske. Evo, pa ćemo onda kasnije prijeći i na vaš rad u Europskom parlamentu. Pa to je bila prva puna godina mandata ove vlade koja je počela doista izazovno. Prisjetit ćemo se situacije sa INOM i MOL-om. Potom ono što je potreslo apsolutno cijelu Hrvatsku je slučaj Agrokor. Nažalost, svjedočili smo i političkim presudama Haškog suda koje su imale doista nesagledive posljedice. I rekla bih da smo godinu završili sa odlukom arbitražnog suda vezano uz granicu između Hrvatske i Slovenije. Tako da u tom smislu sasvim sigurno se hrvatska politika suočavala sa mnogobrojnim problemima. Premda vidimo s druge strane da se bilježi i lagani gospodarski rast i smanjenje javnog duga i povećanje zaposlenosti, da se traže i neke nove pozitivne mjere za umirovljenike, a posebno za mlade koji su nam još uvijek najosjetljivija skupina i dalje odlaze trbuhom za kruhom u neke druge države. Čini se da su ipak ovi slučajevi koje sam prethodno nabrojala nekako obilježili proteklu godinu i izbili u prvi plan i zasjenili ove pozitivne pomake koje također treba spomenuti. Je li se vlada na čelu sa premijerom Plenkovićem dobro nosila, po vama donijela neke dobre odluke? Mnogi mu zamjeraju neodlučnost u rješavanju nekih problema, ostavljanju nekih otvorenih pitanja za kasnije. Pa neke probleme sigurno ne možete odmah riješiti i ponuditi rješenja, posebno kad je riječ o vanjsko-političkim odlukama, jer morate osluhnuti što ostali partneri, ali oni koji su možda se svrstali u neki suparnički blok, misle da bi mogli donijeti konačnu odluku. On je zajedno sa vladom promptno reagirao na ove najveće probleme i ponudio rješenja. Ali mislim da za neku analizu koliko su ta rješenja doista prava, ipak moramo pričekati jer ćemo rezultate moći mjeriti u razdoblju koje dolazi. Što se tiče upravo ove aktualne prepirke sa Slovenijom i odlukom, dakle, ovom arbitražnom presudom, nosimo li se dobro s tim problemom? Jesmo li dovoljno oštri? Evo, Slovenija, unatoč svim našim molbama, dakle, jednostavno želi provoditi i provoditi tu odluku. Naši ribari su u prilično nezavidnoj situaciji, iako se govori da kazne neće morati plaćati, da će ih Ministarstvo pravosuđa prosljeđivati natrag u Sloveniju. Je li to pravi način ili se možda tu trebalo malo čvršće reagirati drugačije nego što je to sada bilo? Prije svega rekla bih da Slovenija ne može temeljem međunarodnog prava jednostrano provesti tu odluku. Dakle, mi odluku arbitražnog suda ne priznajemo, a ne priznajemo ju iz već poznatih razloga zato što je cijeli postupak bio kompromitiran. Hrvatski sabor je o tom donio odluku i ne znam koji bi sad političar mogao mimo odluke Hrvatskog sabora pozivati na nešto suprotno. Vidjeli smo da ima takvih doduše u Hrvatskoj, no mislim da su im ribari poslali jako dobru poruku jer su rekli da svi oni hrvatski političari koji pozivaju na primjenu arbitražne odluke u stvari rade protiv interesa Republike Hrvatske i da se to može nazvati izdajom. Nadam se da su oni dobro čuli ribare i da će prestati sa kampanjama koje rade ne samo u Hrvatskoj, nego koliko vidim i na razini Evropske unije, a štetne su za Hrvatsku. Dakle, mi tu arbitražnu odluku ne priznajemo. Ona se jednostrano ne može primijeniti i jedini način kako u stvari naći rješenje tog problema je, po mom mišljenju, mirnim putem i dijalogom. Za dijalog, naravno, trebaju dvije strane. Hrvatska strana je pokazala već više puta do sada da doista želimo sjesti za stol i razgovarati o
otvorenim problemima, a sa slovenske strane ja ne vidim takvu volju. Isto tako, čini mi se da kad promatramo neke slovenske poteze, kako je moguće da oni samo djelomično onda žele provoditi tu arbitražnu odluku. Oni bi provodili primjerice u Savudrijskoj vali, ali ju ne bi primijenili na Svetoj Geri. Dakle, tu se već vidi ta njihova nedosljednost. Ono što nama nedostaje, bar ja to tako iz svoje perspektive vidim, no ne znači da imam sve informacije, čini mi se da nam nedostaje jedna jača međunarodna akcija i kampanja kako bi uvjerili i ostale države članice i objasnili im našu poziciju. Ono što je činjenica, Evropska unija nije stranka u ovom postupku. Dakle, tu imamo dvije strane, imamo Hrvatsku i Sloveniju, i neke informacije koje dolaze i koje su dolazile iz Evropske komisije da će oni pomoći u implementaciji nisu relevantne, zato što niti su oni stranka u postupku, niti mi priznajemo arbitražnu odluku. Dakle, jedino što nam preostaje da razgovaramo, ali da puno bolje objasnimo svoja stajališta. A kakva su razmišljanja među kolegama u Briselu? Govori li se uopće o tome? Da je li netko tome od vaših, da tako kažemo, stranih kolega koji nisu niti Hrvati, niti Slovenci, neku veću važnost? Pa ja mislim da će prava rasprava tek sad uslijediti, jer odluka je došla u vrijeme kad je već lagano zasjedanje završavalo. Bilo je zastupnika koji su se željeli detaljnije informirati, ali smo mi isto tako nekako pazili da to informiranje bude na jednoj bilateralnoj razini, da se ne diže na razinu institucije, upravo iz tog razloga što smatramo da to nije pitanje u koje se Evropska unija kao takva mora miješati. Kada govorimo o protekloj godini i situaciji u Hrvatskoj, a ono što se zapravo veže uz vas, to je izbacivanje iz HSS-a. Evo, sad imamo popriličan odmak od toga. Kako danas gledate na tu situaciju? Razmišljate li o nekim novim potezima, o nekim koracima koji bi vas možda mogli odvesti u neku drugu stranku ili na neki drugi način rasplesti pitanja javnosti oko vaše budućnosti kao političarke? Ja sam ostala i dalje članica Evropske pučke stranke i u okviru kluba Evropskih pučana i djelujem u Evropskom parlamentu. Naravno da cijela ta situacija koja se dogodila sa dolaskom Kreše Beljaka na čelo HSS-a i jednog sustavnog uništavanja stranke će ostaviti dalekosežne posljedice. Mi vidimo da je broj članova u međuvremenu sa 40.000 pao na svega 2.000, da je HSS nažalost počeo lutati i u vrijednosnom i u ideološkom smislu, da HSS kojem je načelo Krešo Beljak nema nikakve veze sa načelima i HSS-om kojeg su uspostavila braća Radić i gdje je Vlatko Maček dao svoj obol. Dakle, sve to upućuje da ukoliko se nešto radikalno ne dogodi, ako se ljudi koji u samom predsjedništvu sjede uz Krešu Beljaka i dalje podržavaju takav jedan smjer koji vodi u propast HSS-a, bojim se da onda HSS-a više neće biti, što je prava šteta zbog toga što nekako i hrvatski narod voli HSS i smatra HSS svojom baštinom, ne samo iz tih povijesnih razloga, nego iz vrijednosnih razloga. Ja se nadam samo da će se najbliži suradnici Kreše Beljaka osvijestiti i shvatiti da i oni imaju odgovornost i da će se odmaknuti od te politike. I ja sam spremna svakako u svim tim varijantama pri pomoći da HSS opet bude ona stranka kakvu je hrvatski narod poznaje od prije. Mnogi i pokušavajući pretpostaviti što će se dogoditi u ovoj godini 2018. opet propitkuju stabilnost vlade, propitkuju koliko će biti održiva i jaka ta veza HDZ-a i HNS-a. Oporba se tu naravno nada nekom svom probitku. SDP najavljuje godinu određenih objava, saznanja nekih novih istina i tako dalje. Naravno, tu je i podrška njima, podrška HSS-a. Kako vi gledate na tu cijelu političku situaciju, neke eventualno moguće suradnje, nesuradnje, stabilnost ove vlade?
Pa moram reći da sam fascinirana sa tim vidovnjacima u hrvatskoj politici koji se očigledno bave isključivo vidovnjaštvom, a izostaju konkretna djela. Zbog Hrvatske i hrvatskog naroda nama je važna stabilna vlada. Neki novi potresi, preslagivanja, eventualni izbori mogu nas samo vratiti nazad. Ja bih voljela da oko ključnih tema se uspije postići konsenzus, kao što smo svojedobno imali konsenzus da ćemo se oko sveg svađati, ali nećemo oko članstva u Evropskoj uniji. Vidjelo se da je to jedan dobar recept, da smo doista u stanju oko nekih ključnih pitanja povremeno postići konsenzus. Voljela bih da se to dogodi i sada, jer sam primijetila i kao zastupnica u Evropskom parlamentu, ali i u razgovoru sa drugim kolegama, da upravo te nestabilnosti, stavljanje političkih razlika u prvi plan itekako Hrvatsku koči u njenom napretku. Pred nama su stvarno mnogobrojne šanse i meni je žao kad vidim da to ne koristimo na pravi način. Dakle, naravno da između političkih stranaka postoje razlike, one su neminovne i nitko ih ne želi prebrisati, posebno kad govorimo o vrijednostima. Ali isto tako, oko ključnih razvojnih tema, čini mi se da bi ipak trebali nekako puhati svi u isti rok i pokušati naći zajednička uporišta i u tom smislu zajednički raditi. A oko ostalih pitanja očigledno ćemo imati drugačije razmišljenja i vjerovatno i povišene tonove. Samo bih voljela da dijalog, konstruktivni dijalog ipak prevlada na tim povišenim tonovima i razlikama. Isto tako, istraživanja javnog mijenja pokazuju, neki u njih vjeruju, doduše neki ne, smatraju da su one zapravo više tako za uzbunjivanje i stvaranje nekih lažnih situacija, da su zapravo naši građani, sugrađani nekako neodlučni sve više kada su u pitanju njihova određenja prema određenoj stranci ili što više prema određenom političaru, pa evo i dalje se pokazuje da zapravo na prvom mjestu kao nekih najpopularnijih osoba u hrvatskoj politici i dalje ne stoji nitko. Kako vi vidite tu situaciju? Pa, dakle, ja mislim da bi se doista političari, čelni političari, vodeći ljudi političkih stranaka na tom činjenicom trebali zabrinuti. Pitanje je u stvari koliko su istraživanja do kraja točna i relevantna, jer ponekad možda ljudi ne žele do kraja otkriti svoja stajališta, ponekad možda ovisi o anketaru da li je pitanje postavljeno na sugestivan način, ali sasvim sigurno ih treba uzeti ozbiljno, bez obzira koliko ona bila točna ili imala neku statističku pogrešku. Iz mjeseca u mjesec na prvom mjestu po popularnosti je nitko, što znači da stvarno evo, treba doći do promjene određenog smjera, da možda naši političari trebaju jasnije komunicirati svoje politike za koje se zalažu. Možda javnost neće uvijek prihvaćati ili raširenih ruku dočekivati neke odluke, ali mislim da ljudi očekuju da se odluke donose i da bude jasno za što se političari zalažu. Moj dojam je nekako kad promatram našu političku scenu da je više teško znati tko se za što tu zalaže, koje vrijednosti zastupa, koje politike zastupa. Koriste se neke fraze, neke riječi, neke formulacije koje običnom čovjeku u stvari ne govore i ne znače ništa. Mislim da građani, iako se ne slažu možda sa nekim političarima, cijene ako su političari jasni u svojoj komunikaciji i ako su dosljedni. I voljela bih da se ta jedna jasnoća i dosljednost vrati u hrvatsku politiku. Kada smo kod vrijednosti i stranaka, postoji li zapravo u Hrvatskoj sada stranka koje biste vi, evo, prema svojim vrijednostima koje slijedite i u svom radu pokušavate, dakle, održati kao jednu ravnotežu i uvijek se za iste stvari zalagati i boriti, koje biste vi mogli reći, neću reći pristupiti, ali evo, za koju biste mogli reći da to je to, možda nekada u neko vrijeme bih mogla surađivati na taj način s njima.
Pa u različitim strankama sam našla istomišljenike i ljude koji su spremni pa čak i žrtvovati svoju poziciju da bi ostali dosljedni vrijednostima i politikama koje zagovaraju. Tako da mislim da se i sve više i naši birači okreću konkretnim ljudima i konkretnim politikama i političarima, a ne toliko političkim strankama. I ako političke stranke upravo ne promijene taj način komunikacije, ako ne postanu jasnije, ako neće zastupati one politike koje su im duboko ukorijenjene u njihovim temeljima i u njihovim programima, mislim da će se birači sve više onda okretati pojedinačno političarima, a sve manje političkim strankama. I tu treba dodati i to jedno načelo demokratičnosti koje još uvijek ne stanuje u političkim strankama u Hrvatskoj, a znamo da bez demokracije unutar političkih stranaka teško da možemo očekivati demokraciju unutar samog društva, jer nekako iz političkih stranaka se regrutiraju kadrovi koji onda dolaze na upravljačke pozicije u državi. Ako oni nemaju u sebi ugrađen taj ideal i načelo demokratičnosti, onda teško da ćemo kroz sustave koje gradimo i koje imamo u stvari biti dovoljno otvoreni za sve. I onda nam se događaju situacije kakvima svjedočimo, da se jednostavno ne daje prednost onima koji su najbolji nego onima koji su podobni. A to je nešto što želimo izbjeći. Mislite li da evo vaš donedavno kolega u Briselu, gospodin Andrej Plenković, može u svojoj stranci donijeti takve promjene i donijeti upravo to stanje? HDZ je velika stranka i sigurno da se neke promjene ne mogu dogoditi preko noći i ja taj sustav ne poznajem iznutra da bih mogla reći točno koje promjene su nužne, ali čini mi se da upravo u razvijanju tog jednog dijaloškog pristupa, međusobnog uvažavanja, on sigurno ima dobro iskustvo i može pripomoći da HDZ sigurno bude bolji nego što je danas. U svakom slučaju, vjerujem da je tu i velika snaga u Davoru Stieru, koji i kao politički tajnik i kao osoba koja se u više navrata i u javnosti, ali i u svom životu pokazala kao netko ko doista drži do načela, zajedno sa Andrejem može, ako je to neki cilj, stvarno pomoći u jednoj reformaciji HDZ-a, ali naravno na članovima HDZ-a je da li je to nešto što je njima prihvatljivo i to se mora događati u obostranoj želji, jer loše bi bilo kad bi vrh sam pokušavao mijenjati bazu ili kad bi baza negirala sve ono što vrh predlaže. Dakle, tu u svakoj stranci, ne samo u najvećoj stranci, treba ipak doći do jednog dijaloga i komunikacije i želje za promjenama. Evo, u svojim dosadašnjim radom u Europskom parlamentu uglavnom ste zadovoljni. Puno je toga što ste uspjeli postići i za hrvatske poljoprivrednike, gospodarstvenike i tako dalje. Mnogo je onoga što evo mi novinari koji i pratimo vaš rad iz dana u dan vijesti koje dobivamo doista su pozitivne. S čime ste najviše zadovoljni? Što je ono u protekloj godini i što vas je najviše razveselilo, na čemu ste mogli napraviti pomak? Pa prije svega mislim da sam uspjela svoje kolege zainteresirati i približiti im hrvatske potrebe, da vide da te razlike o kojima mi govorimo između novih i starih država članica stvarno postoje i da kad tražim izuzeće, da to ne tražim zato što želim nešto više za nas, nego zbog toga što je to nama potrebno. Tako da evo, po prvi puta je na moj poziv u Hrvatsku došao povjerenik za poljoprivredu Phil Hogan, gdje smo pozvali sve najvažnije seljačke udruge, poljoprivredna udruženja i oni su mogli u direktnoj komunikaciji s njima adresirati ona pitanja koja ih najviše muči, čuti s prve ruke njegove odgovore. Dovela sam odbor za poljoprivredu Europskog parlamenta po prvi put u Hrvatsku gdje su se oni upoznali sa najugroženijim sektorima, naravno i sa onim koji su najperspektivniji, ali
Mislim da je to imalo itekakav odjek, jer vidim da sad često kolege kad raspravljamo na sjednici upravo se pozivaju na to što su vidjeli u Hrvatskoj i zašto moramo onda podržati određene mjere koje ja predlažem, što mi se čini kao dosta dobar doprinos. Po prvi put u Hrvatskoj na moj poziv je boravila i delegacija Europskog parlamenta, to je takozvani STOA panel, znanstveno-tehnološko tijelo Europskog parlamenta, gdje sam im omogućila susrete sa hrvatskom znanstvenom zajednicom i gdje su upravo naši znanstvenici i ljudi sa sveučilišta iz ministarstva, iz naših instituta mogli objasniti koje poteškoće oni imaju kod kandidiranja na europske fondove i što žele da se u tom smislu promijeni. Bilo je i onih sitnih radosti, jer neki vaši kolege novinari kažu pa mi uvijek gubimo u tim raspravama sa Slovencima. Ja ne bih rekla da je to tako, jer u onim segmentima gdje smo mi imali nadležnost i gdje smo imali utjecaj, a to je pitanje i terana i varaždinskog zelja, mislim da smo bili itekako uspješni, gdje smo stvarno jednom sustavnom argumentacijom, znanstvenim i stručnim podlogama bombardirali komisiju, cijelo vrijeme objašnjavali naše pozicije i na kraju uspjeli. Možda jedan od značajnijih uspjeha je i izuzeće koje smo uspjeli dobiti za Hrvatske šume, jer nismo mogli sa šumama gospodari tijekom Domovinskog rata. Znamo da je, nažalost, dio naših šuma i dan danas miniran. I zbog novih pravila klimatsko-energetske politike mi bi u stvari trebali plaćati penale koji bi se penjali na stotine milijuna eura, jer nam se te šume ne računaju u bilanci i u doprinosu smanjenju emisija CO2, premda one postoje, ali nisu kao takve registrirane, jer nismo mogli njima gospodariti. I tu sam uspjela izboriti izuzeće za Hrvatsku, kao i za našu Petrokemiju Kutine i za naše cementare, gdje su dobili još određeni rok za prilagodbu, što je isto tako važno, jer da to nismo izborili, posebno Petrokemija, mislim da bi morala ići u otpuštenje radnika, jer bi ta to bi, u stvari bi morali uvesti novi porez zbog emisija CO2, što bi povećalo cijenu gnojiva i definitivno utjecalo na ionako loše stanje u poljoprivrednom sektoru. Tako da, evo, to su neke stvari koje mislim da su bile izuzetno važne, koje mi ovako padaju na pamet. I naravno, mladi poljoprivrednici o kojima posebno brinem zbog toga što sam i njihova ambasadorica. Uspjeli smo u okviru nove regulative koja je stupila 1.1. na snagu, odnosi se na pojednostavljenje zajedničke poljoprivredne politike i na pravedniju raspodjelu resursa, izboriti onaj period od 5 godina koliko mladi poljoprivrednici mogu koristiti bespovratna sredstva iz europskih fondova za unapređenje rada na svojim obiteljskim gospodarstvima. Dakle, to je pomak. Htjela sam vas pitati da nam pojasnite što zapravo znači to unapređenje. Dakle, 5 godina korištenja tih sredstava. Da, mi smo imali određena ograničenja koja su se odnosila na svega 18 mjeseci i jednostavno mnogi mladi poljoprivrednici nisu mogli u tom periodu u stvari napraviti sve što je potrebno da bi mogli aplicirati za sredstva. Ostaje nam još i dalje otvoreno pitanje razlika između mladih poljoprivrednika i poljoprivrednika početnika, jer nam se događa da, primjerice, ako neko sa 18 godina preuzeo OPG od svojih roditelja, nakon 5 godina više nije mladi poljoprivrednik, premda taj status može uživati do 40. godine i, dakle, ne može koristiti sve one benefite koji se nalaze u okviru te omotnice. Dakle, ono što mi tražimo, a to je bio moj prijedlog i što je potvrdio revizorski sud kao opravdan zahtjev, je upravo da se napravi to razgraničenje, a u tom smislu onda i različiti modeli financiranja. Također smo uspjeli povjereniku Hoganu objasniti i kad je bio ovdje u Hrvatskoj, ali nakon što je odbor posjetio Hrvatsku, da Europska komisija mora naći jedan ujednačeni model financiranja. I kad je riječ o kamatama, da tu se mora naći drugačiji pristup, jer u Hrvatskoj, primjerice, mladi poljoprivrednici, ali i ostali poljoprivrednici, plaćaju kamate na kredite 8%, a u Njemačkoj 0,2%. Jasno je da mi krećemo iz drugačijih polaznih osnova i da jednostavno ne možemo konkurirati. Zato što svaka banka odlučuje u svakoj državi članici o tome na koji način
će se odnositi prema svojim korisnicima. Mi smo tražili od povjerenika Hogana da na razini evropskih institucija i evropskih bankovnih institucija obavi razgovore i da se, bar što se tiče mladih poljoprivrednika, pokuša postići konsenzus da se ta kamata ujednači, i imamo povratne informacije da on radi na tome. On je obećao da će to biti riješeno. Što se tiče posjeta Odbora za poljoprivredu i ruralni razvoj Europskog parlamenta, rekli ste, susreli su se s konkretnim proizvođačima, s konkretnim poljoprivrednicima. Na što su se još žalili, evo, osim ovih primjera različitih kamatnih stopa koje se plaćaju? Što sa onim, dakle, omjerom uvoza i izvoza, plasiranja na tržište, hoće li tu biti kakvog pomaka? Svakako da. Dakle, sasvim sigurno najveći problem je nepoštena trgovačka praksa, i to se moglo čuti i u sektoru mljekarstva i svinjogojstva i povrtlarstva i voćarstva, gdje god smo došli. To je bila jedna od top tema o kojima su naši poljoprivrednici govorili evropskim zastupnicima. Mi smo uspjeli na evropskoj razini kroz naš Odbor za poljoprivredu uvjeriti komisiju i vijeće da nam treba akt, dakle zakon kojim ćemo to pitanje rješavati na evropskoj razini. No, u međuvremenu, evo, ja sam ponosna što je ta moja inicijativa zaživjela i u Hrvatskoj, i što je u Hrvatskoj usvojen zakon o suzbijanju nepoštene trgovačke prakse, jer mislim da je to jedan od instrumenata koji upravo može pomoći našim poljoprivrednicima da se zaštitimo od jako, rekla bih, propusnih granica. Znamo da nam sve i svašta dolazi izvana, da nam to nažalost ne podliježe kontrolama, premda jasno u delegiranim aktima stoji da ukoliko mi sumnjamo da nešto što dolazi na naše tržište nije zdravstveno ispravno, da ne odgovara kvalitetom, imamo mogućnost zaustaviti tu pošiljku i dodatno je prekontrolirati, pa bih ja voljela da doista i koristimo taj instrument i da to činimo, pa kad bi se dogodilo da vratimo neku pošiljku, onda mislim da bi mnogi trgovci i uvoznici sljedeći put razmišljali da li doista hrvatske građane trebaju smatrati građanima drugog reda kad uvoze nešto što drugim evropskim građanima nije dovoljno dobro i nije dovoljno kvalitetno. Moramo tražiti sami mehanizme i ne trebamo pokleknuti ako nam neko uputi kritiku, ali isto tako mjere koje poduzimamo moraju biti opravdane i ne smiju služiti u smislu populizma, nego u smislu stvarnog rješavanja problema. Dakle, mi imamo potpuno pravo kontrolirati na granici ono što dolazi iz trećih zemalja, i ako nama stižu i jabuke i mandarine i razno povrće u vrijeme kad mi isto to imamo u Hrvatskoj, a to nam stiže iz država koje nisu članice Evropske unije, koje koriste pesticide i herbicide koje mi ne koristimo jer nisu dozvoljeni, onda mislim da iz razloga zdravstvene ispravnosti i onog što nudimo našim potrošačima, mi to smijemo prekontrolirati i ukoliko to ne zadovoljava standardima, vratiti. Tako da bih ja voljela samo da možda malo više koristimo ono što nam stoji na raspolaganju. Jesmo li počeli? Pa bilo je tih pokušaja, vidjeli ste, samo možda dosta se nespretno to komuniciralo, gdje su se jako digle cijene tih pregleda, pa je to izazvalo reakciju i onda mjera ukinuta, premda ja imam doista napismeno od Evropske komisije da mi takve kontrole smijemo raditi ako su one u smislu zaštite naših potrošača. Dakle, samo treba paziti kako se to komunicira. Znamo da mnoge države članice imaju skrivene poticaje, pa to nije nikakva tajna. Naravno, ne zovu ih skrivenim poticajima, nego ih zovu primjerice mjerom za dobrobit životinja ili nekako drugačije. Dakle, mi možemo pomoći svom poljoprivrednom sektoru ako ćemo mudro sagledati probleme i naći dobre mjere na koje nam niko ne može prigovoriti. A one itekako mogu pripomoći našim poljoprivrednicima da jednostavno, evo, ove neke probleme onda lakše savladaju. Spomenuli ste isto tako u tom pregledu, vašem pregledu prošle godine, izvješće o ženama i njihovoj ulozi u ruralnim područjima. Dakle, podigli ste tu problematiku na evropsku razinu jer one za svoj rad ne dobivaju plaću. Ima ovdje još nekih elemenata. O čemu se zapravo radi?
da to malo više približimo našim gledateljima. Ja sam u stalnoj komunikaciji sa udrugom Uzorne hrvatske seoske žene, ali isto tako sama živim na selu, pa onda iz prve ruke mogu vidjeti i one otvorene probleme sa kojima se žene na selu susreću. One su često nevidljive i njihov rad je često nevidljiv i nepriznat. Ne samo u formalno-pravnom smislu, nego kao da se podrazumijeva da one to sve moraju raditi. Nama je jako drago da one brinu i o obitelji, da brinu o proizvodnji hrane, da imaju istančan osjećaj za okoliš, očuvanje biološke raznolikosti, za naše vrijednosti. Pa i prve riječi koje smo naučili smo od svojih majki. Prema tome, uloga žene je stvarno multifunkcionalna i tako ju treba sagledati. Osim toga, kad sam razgovarala s njima, onda su mi se požalile da mnoge od njih koje pomažu svojim supruzima na obiteljskim gospodarstvima nemaju apsolutno nikakve beneficije, nemaju plaćen mirovinski staž iz kojeg kasnije onda proizlaze neka prava, dakle ne primaju plaću. Njihov rad nije prepoznat kroz zakonsku regulativu i nije to samo kod nas u Hrvatskoj. Dakle, ja sam to upravo i digla na evropsku razinu jer se takva situacija događa u većini država članica. Da one rade, ali iz tog ne proizlaze nikakva prava od plaće do nečeg što kasnije treba uslijediti. Mnoge od njih nemaju porodiljni dopust. Ako dakle, nisu kao takve registrirane, ne rade. Znači, mnoge države članice ne prepoznaju ih u sustavu i nemaju čak ni plaćen porodiljni dopust. Mnogi od njih nemaju godišnji odmor. Dakle, susreću se sa mnogobrojnim problemima koje sam ja htjela predstaviti i naravno i naše hrvatske seoske žene sam u više navrata upravo dovodila u Europski parlament, na Odbor za ženska prava, na Odbor za poljoprivredu, da i one kažu ta svoja iskustva osobno, a sve sam to uspjela ugraditi u izvješće koje je usvojio Europski parlament i nakon čega su uslijedile dodatne rasprave i prijedlozi kako te probleme riješiti. Evo, kad ste nabrojali sve ovo, dakle, pomoć mladim OPG-ovcima, mladim poljoprivrednicima, mislite li da je to jedan od načina da se zapravo smanji broj svih ovih mladih koji napuštaju Hrvatsku? I je li on doista toliko velik ili ste i vi možda mišljenja da se to možda malo prenapuhuje, taj problem, da su te brojke možda ne tako velike jer mnogi zapravo objašnjavaju da sve zemlje koje su naknadno ušle u Europsku uniju su se suočavale s istim problemom koji je trajao određeni vremenski period i onda zapravo polako nestajao. Pa brojke jesu velike. Na njih upozoravaju demografi koji kažu da u posljednjih nekoliko godina 80.000 ljudi je napustilo Hrvatsku, tog najveći broj su mladi ljudi. Sasvim sigurno da je točno i to da kad se otvore granice, kad se ukaže neka bolja prilika, da će mladi čovjek vrlo rado se okušati u toj novoj prilici i pokušati se uhvatiti u koštac sa izazovima. Pitanje je samo koliko mi ovdje u Hrvatskoj činimo da im stvorimo uvjete da oni ostanu tu, da ih te prilike vani ne zanimaju. Jer budimo realni, oni tamo, većina njih, nažalost, ne rade poslove za koje su se školovali, nego rade nisko kvalificirane poslove. Ne rade 1%, nego nekada 2-3%. Rade po 12 do 14 sati dnevno. Kad plate režije, kad plate one osnovne stvari koje su nužne za funkcioniranje, pitanje je da li onda ta plaća koja na prvu izgleda jako velika doista jest toliko velika. Ja bih više voljela da se mi bavimo s tim da tim mladim ljudima nekako omogućimo da ostanu u Hrvatskoj, da oni posebno koji imaju uvjete za bavljanje poljoprivredom shvate da to može biti budućnost, ali to im možemo garantirati samo ako suzbijemo nepoštenu trgovačku praksu, jer neki od njih s kojima sam ja razgovarala rekli su mi, pa da, nama nije želja otići van, ali što ako mi ovdje pokrenemo svoj biznis, kom ćemo mi prodavati svoje proizvode kad vidimo koliko
svega ovog mm-hmm. jeftinog dolazi izvana. Dakle, mi moramo tu uspostaviti određene mehanizme i njima dati garanciju da će država napraviti sve da im stvori normalne okvire, a onda je dalje na njima da se oni pokažu u tom nekom poduzetničkom poduhvatu. Ima niz mladih poljoprivrednika, evo meni za svake godine njih 50-ak javi na natječaj koji raspisujem za najboljeg mladog poljoprivrednika i poljoprivrednicu, i to su sve toliko fenomenalni primjeri. Njihovi projekti su inovativni, kreativni, održivi. Dakle, to su uspješni mladi ljudi. Neki od njih nikad nisu imali iskustva sa poljoprivredom. Primjerice, radili su u nekim potpuno drugim sektorima, ali su upravo poljoprivredu prepoznali kao jedno područje koje ima veliki potencijal. Odvažili su se ući u to sa možda nekim skroz novim proizvodnjama koje nisu bile tipične za područje na kojem oni žive, i uspjeli su u tome, na čemu im ja čestitam, i oni upravo mogu biti primjer drugima. Ali naravno da ne gledamo sve to tako jako idealistički. Činjenice je da puno stvari ne štima na tržištu poljoprivrednih proizvoda, da mi još uvijek nemamo instrumente kako osigurati barem 50% hrvatskih proizvoda na policama u supermarketima, da su naši proizvodi još uvijek bitno skuplji, a kupovna moć je takva da će potrošači birati ono što je jeftinije, a ne ono što je bolje, i da tu nekako trebamo uspostaviti ravnotežu da bi mladi odabrali poljoprivredu kao izvor samozapošljavanja, a ne otišli možda u neku drugu državu raditi nisko kvalificirane poslove. Rekli ste na početku da niste zadovoljni načinom, odnosno opsegom koji mogućnosti koje imamo, a koje koristimo. Dakle, na kojim još područjima bismo trebali biti aktivniji? Gdje su ti izvori koje možemo koristiti da bismo popravili i demografsku sliku i onda izbjegli ovakve probleme? Mislim da smo jako kasnili u provođenju nekih mjera koje su nam bile dostupne iz europskih fondova, i meni osobno su se obraćali različiti potencijalni korisnici koji su očekivali da se raspišu natječaji, pa su natječaji odgađani, pa su mijenjena pravila u međuvremenu. Dakle, ljudima je objašnjeno da će se to i to tražiti od njih. Oni su pripremili dokumentaciju, onda kad je natječaj osvano, ispalo je da to baš i nije tako. Mnogi mladi poljoprivrednici su mi se primjerice žalili da im je bilo pojašnjeno da će trebati zadovoljiti jednu vrstu uvjeta, onda kad je raspisan natječaj, upravo to što su oni u međuvremenu postigli ih je diskriminiralo i nisu mogli konkurirati za sredstva. Javljali su mi se ljudi iz civilnog sektora koji su upozorili na neke natječaje koji kasne već i po 2 godine. Dakle, ja ne kažem da je za to odgovorna ova vlada koja je sada. Mi imamo korijene problema od prije i nemoguće to popraviti sve odjednom, ali možda bi trebalo osmisliti neki dobar model i način kako one ljude koji su od početka sudjelovali u pregovaračkim procesima, koji dobro poznaju funkcioniranje Europske unije, koji dobro poznaju funkcioniranje europskih fondova, zadržati u sustavu. Jer nama se događa da je njih sustav iškolovao, a onda oni sad odlaze u privatne vode, što je legitimno, nije sporno, ali mi gubimo kadrove. Dakle, svaki novi ciklus donosi nove ljude koji se tek moraju naučiti. Nismo našli model kako zadržati one koji već imaju znanje, da to znanje prenose. Da to znanje bude svima dostupno, tako, zapravo, tako da ih se tu može koristiti. I tu mi se čini da imamo ozbiljan problem onda u apsorpciji korištenja fondova. I voljela bih da možda promatramo sve regije u Hrvatskoj na jednak način. Naravno da postoje područja koja su itekako pod pritiskom i koja imaju velik potencijal, a ništa se ne događa, i to je točno, ali znate, kad dođete i kod mene primjerice u Sisačko-moslavačku županiju, vidjet ćete i područje Banovine i Pounja koje je također teško stradalo u ratu, a za ta područja se ne osmišljavaju nikakvi programi, ili za jednu Liku koja je tako bogom dan potencijal, pa nismo pripremili nikakav program. I to naravno ne samo načelnici i gradonačelnici, nego i obični građani prigovaraju, jer kažu pa i mi smo dali neki svoj doprinos u obrani Hrvatske i ovdje je bila prva crta, voljeli bi da nismo na marginama, da imamo jednake šanse. Tako da
tu mi se čini da trebamo uvažiti da postoje područja koje možda imaju više problema, neka koja imaju više potencijala, ali da moramo o svim dijelovima Hrvatske voditi jednako računa. Još jedna stvar oko koje se u Hrvatskoj dosta polemizira, to je rad nedjeljom. Tu ste isto pokušali puno toga napraviti i istraživanje koje je pokazalo da među građanima je više skoro 90% onih koji smatraju da doista nedjelja bi trebala biti svima jednako slobodan dan. Međutim, otpori su još uvijek vrlo jaki, bez obzira na to što i sami kada putujemo upravo ovim zemljama na koje se pozivamo kako bismo htjeli biti napredni, isto tako vidimo da vikendima, osobito nedjeljom, nailazimo na zatvorena vrata i shopping centara i malih nekih dućančića po centru nekih gradova i tako dalje. Zašto toliki otpor i zašto uporno, bez obzira na sva istraživanja koja su provedena, se tvrdi da bi to dovelo u pitanje brojne otkaze, brojne sate, ljudi bi završili na cesti? Nekako moj dom je da je još uvijek ta pohlepa za zaradom iznad nekih osnovnih ljudskih prava i dosega, i ja se uopće ne mogu složiti, jer su istraživanja isto tako pokazala da one države članice koje imaju slobodnu nedjelju u trgovinama, jer na to je bilo i fokusirano najviše moje istraživanje, itekako bilježe i veći gospodarski rast i veću zaposlenost. Dakle, ne isključuje jedno drugo. Vidjeli smo podatke iz porezne uprave da u stvari unatoč tome što su mnogi poslodavci komunicirali da im je nedjelja najbolji dan za zaradu, da ih demantiraju podaci porezne uprave koji pokazuju da je najveći promet petkom, a ne nedjeljom. Tako da tu je moj dojam da ne postoji politička volja. Ja sam upravo iz tog razloga otvorila dijalog poučena prijašnjim iskustvom, jer sam kao zastupnica u Hrvatskom saboru u dva navrata predlagala izmjene Zakona o trgovini i u dva navrata dobila podršku. Mi smo te izmjene usvojili, ali ih je Ustavni sud oba puta srušio jer su se trgovački lanci žalili. I ja sam sad željela kroz i to istraživanje koje sam provela u suradnji sa tvrtkom Medianet i rasprave, okrugle stolove u suradnji sa sindikatima, ministarstvima, poslodavcima, komorama, u stvari pokušati naći zajednički jezik, donijeti te primjere kako to uređuju druge države članice. Naravno, ne postoji jedinstveno pravilo, svaka država članica odlučuje sama, ali vidjeti što bi nama možda bilo prihvatljivo ili naći neki svoj model, ali da ga nađemo zajednički kako ne bi donijeli opet zakon i onda svjedočili da ga netko ruši na Ustavnom sudu. Pa ja mislim da ipak bilježimo neki pomak, jer ne samo da smo otvorili dijalog, nego smo vidjeli da smo dobili i prijedloge nekih zakonskih rješenja koja su upućena zastupnicima, da je u međuvremenu nakon ta dva moja okrugla stola se dogodilo i formiranje Hrvatske alijanse za slobodnu nedjelju po uzoru na onu evropsku u kojoj sudjelujem, da je ta tema sve više prisutna, da su neki trgovački lanci shvatili da im je bolji marketing da ne rade nego da rade. Tako da ja bih rekla da ipak se krećemo prema naprijed, no mislim da trajno rješenje može se postići jedino zakonski i ono ne može ovisiti o dobroj volji pojedinaca, zato što onda opet imamo nekako nejednak i neravnopravan položaj, a čini mi se da je to pitanje izuzetno aktualno, izuzetno važno, jer znamo da većina zaposlenih u trgovinama su žene, da uglavnom rade za minimalnu plaću, da neke od njih rade i po 2-3 tjedna bez prekida. Ako je slučajno dobe neki slobodan dan, to je onda kad njihova obitelj nije kod kuće, a i znamo sami po sebi da nam stvarno treba ponekad stati i predahnuti, jer nema ljudski organizam toliku beskonačnu snagu da možemo neprestano raditi i baš se nikad ne odmoriti. Moramo uzeti u obzir da su većina tih žena i radnika u trgovinama počeli već sa 18 i ako ih tako raubamo kroz godine, da će oni sa 40 već biti sigurno oštećenog i narušenog zdravlja i onda će pasti na teret
državnog sustava jer neće biti u stanju raditi. Dakle, da li nam je to cilj ili nam je cilj imati zdrave i zadovoljne radnike, napraviti regulaciju, naravno da niko ne želi uništiti turističku sezonu, ali mislim da i želimo da naši turisti možda posjete koji OPG, da odu u restoran, a ne baš da kupuju hranu nedjeljom u supermarketima. Tako da sasvim sigurno se mogu naći rješenja po uzoru i na druge države koja će biti prihvatljiva i za jednu i za drugu stranu. Da, u ovom slučaju su se sindikati čak obratili zajednički i Hrvatskoj biskupskoj konferenciji te molili za pomoć da u okviru svojih naravno mogućnosti pokrenu podizanje svijesti, evo, i o tome. Može li Hrvatska biskupska konferencija tu nešto učiniti? Pa, Hrvatska biskupska konferencija svakako ima obavezu progovarati o aktualnom trenutku u kojem živimo i dati na jednoj savjetodavnoj razini svoju poruku što misle o ovom problemu. Zanimljivo je primjerice da u Europskom parlamentu našu radnu skupinu za, kako ju skraćeno zovemo, za ravnotežu između poslovnog i privatnog života i za slobodnu nedjelju vode jedan Pučanin i jedna socijalistica. Dakle, očigledno unutar različitih političkih skupina postoji ta svijest da imamo problem koji moramo riješiti na adekvatan način. Naravno da su i crkva je dio civilnog društva koje ima pravo adresirati probleme i nuditi rješenja i sasvim sigurno i sa ovog kršćanskog aspekta, jer ako govorimo o Europi sa kršćanskim korijenima, onda znamo da negdje u tradiciji te Europe uvijek nedjelja bila slobodan dan. I evo da se malo vratimo na glasovanje u Europskom parlamentu o Istanbulskoj ratifikaciji Istanbulske konvencije. Kako bi to prokomentirali? Pa, ja doista smatram da je besmisleno da se Europska unija, u ovom konkretnom slučaju Europski parlament, bavi sa pitanjima koja nisu nadležnosti Europskog parlamenta. Ja u takvim slučajevima uvijek poštujem načelo supsidijarnosti i glasujem u skladu s tim. Znači, ako je nešto nadležnost države članice, kao što je konkretno ovo pitanje, nema se što Europski parlament baviti s tim pitanjem. Naravno da osuđujem svako nasilje nad ženama i da smatram da se trebamo i snažnije i oštrije boriti protiv nasilja nad ženama, da moramo zakone koje imamo dosljednije provoditi, ali isto tako se protivim instrumentalizaciji tog pitanja. Mislim da ga Istanbulska konvencija itekako dovodi upravo u taj položaj. Ako uzmemo i u obzir to da je jako dugo vremena trebalo da se Istanbulska konvencija ratificira na razini Vijeća Europe koje ju je donijelo, a da je to u stvari prvi dokument o kojem se nije glasovalo niti prethodno raspravljalo, onda to isto tako otvara jedan prostor za dvojako tumačenje. A ako vidimo da polovica država članica nije ratificirala Istanbulsku konvenciju, onda se meni čini da one imaju dobar razlog zašto to nisu učinile i da tu njihovu volju treba poštivati, a ne raditi pritisak sa evropske razine da oni moraju ratificirati konvenciju koja ne donosi ništa novo u borbi protiv nasilja, u stvari donosi neke društvene konstrukte koji imaju za cilj promijeniti kompletno vrijednosti društva i koje su u suprotnosti sa međunarodnim pravom, kao što je definicija roda. To pitanje ratifikacije Istanbulske konvencije u Hrvatskoj bilo je najavljeno da će biti riješeno do kraja prošle godine. Nije se to dogodilo. Kako mislite da će premijer dalje, da tako kažemo, dirigirati, odnosno kada će to dovesti, evo, u pitanje glasovanja i odluke o ratifikaciji? Pa ja mislim da je premijer bio izložen tolikoj hajci i pritiscima da je to nevjerovatno, čak oko nekih drugih pitanja za koje se moglo očekivati da će biti puno veći javni pritisak. To se nije dogodilo, ali ovdje vidimo da su pojedine skupine u društvu bile itekako organizirane kako bi izvršile taj pritisak. Ja se nadam da će on kao osoba koja stvarno poznaje evropsko pravo i kao pravnik Lisabonski sporazum se
zadržati tog jednog načela supsidijarnosti, ali i uvažavanja mišljenja javnosti, jer smo vidjeli s druge strane da mnogobrojni građani nisu suglasni da se Istanbulska konvencija ratificira. Vidjeli smo da je Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, gdje sjede naši akademici, također u tom smislu dala svoju izjavu. Meni se čini da ukoliko će on dobro odvagnuti sva različita razmišljenja, da ipak neće ići u ratifikaciju Istanbulske konvencije, tim više što smo mi nedavno imali usvajanje novog obiteljskog zakona, odnosno suzbijanja nasilja i u obitelji, tako da kroz kazneni zakon, kroz zakon o parničnom postupku, kroz zakon o suzbijanju nasilja u obitelji i neke druge akte, mislim da imamo dobre instrumente koji stvarno onda moraju se provoditi i na djelu kako bi nasilje sveli na doista na nulu, jer mislim da moramo imati nultu toleranciju na nasilje. I evo za kraj najave u 2018. koji će vam biti glavni primarni ciljevi? Ba, ima puno aktivnosti koje već sada planiramo. Naravno da nastavljam sa ovim aktivnostima u sektoru poljoprivrede i sa mladim poljoprivrednicima. Isto tako, negdje u ožujku će mi gostovati Forum Plus, koji pod mojim pokroviteljstvom u Europskom parlamentu organizira veliku konferenciju za mlade katolike iz cijele Europe, tako da se nadamo da ćemo evo u tom segmentu biti vrlo uspješni. Predstavljam, kao što sam predstavila blaženog kardinala Stepinca i Krašičku mikroregiju, pa potom Moslavinu, pa zatim Dalmaciju i najavila Mediteranski sam. Ove godine planiram istu stvar napraviti za Slavoniju, naravno uz naše domaće specijalitete i kulturno-umjetnička društva koje će doći u parlament. Dolaze mi vinari, pobjednici Sabatine, dolazi mi pobjednica natječaja za najuzorniju hrvatsku seosku ženu. Tako da imamo dosta tih aktivnosti na kojima ćemo raditi kako bi i Hrvatsku što bolje prezentirali i pozicionirali, a i kroz takve događaje možda lakše komunicirali neka pitanja koja su nam izuzetno važna. I dalje ono što predstoji jest zasigurno advokatura za naše Hrvate u Vojvodini i u Srbiji, gdje se njih i dalje tretira kao građane drugog reda, za naše Hrvate u Bosni i Hercegovini, gdje znamo da oni jesu konstitutivni narod, ali nažalost samo na papiru. Ono što bih osobno voljela da se konačno Makedoniji otvore pregovori i na tom intenzivno radimo, ali ne bih voljela da ih se ucjenjuje i da oni moraju raditi neke ustupke koji onda dovode u pitanje identitet naroda. Tako da bit će tu dosta aktivnosti i završavamo jedan veliki fajl za koji sam izvjestiteljica. To je fajl o obnovljivim izvorima energije, gdje očekujem glasovanje sad u siječnju i nadam se da će Hrvatska onda početi na puno bolji način koristiti svoje potencijale u obnovljivim izvorima energije, jer se pokazalo kroz različite istraživanja i kroz primjere onih koji to jako dobro rade, da je riječ o sektorima i solarnom sektoru i primjerice sektor biogoriva, biomase, koji mogu otvoriti na stotine tisuća novih radnih mjesta. Mi imamo sve šanse da to napravimo, samo evo, moramo biti malo aktivniji. Hvala vam najljepša na vašem gostovanju u Prosudbama. Hvala vama. Dragi gledatelji, bilo je to sve u ovoj emisiji. Hvala vam na vašoj pozornosti i ugodna vam večer.